Mrkvića, idemo sada do zadarskog Michelangela. Mladi umjetnik Dino Dević nadimak je stekao savršenim portretima velikih glumaca, glazbenika i sportaša. Njegov dar je fascinirao jednog američkog galerista, pa se tako njegovi radovi mogu kupiti u Minneapolisu. Želja mu je da na američkom tlu uskoro napravi vlastitu izložbu. Portreti ovog mladića preko noći su postali tražena roba. Svoj talent u crtanju portreta poznatih otkrio je još za vrijeme školovanja. Na nagovor mojih prijatelja, znači đačkog doma, oni su mi tražili da crtam Severinu i to u Donjem Rublju. Znači, to muški đački dom, znaš kako to ide tamo. Njegove radove na Facebooku je vidio i jedan Amerikanac s kojim danas surađuje. To je u biti američki galerist Ben Shinozaki. On je u biti Japanac koji se tamo doselio u Ameriku i ima svoju galeriju, izložbu celebritija, slavnih osoba. Američki galerist nije vjerovao da netko ima takav talent. Nije mogao vjerovati da su to u biti portreti u olovci, crtani olovkom, nego mislio da su fotografije. Broj slika ni sam ne može prebrojati, a sretan je što iz dana u dan ima sve više posla. Sve više i više ima upita ljudi. Nada se kako će dobiti poziv iz Amerike te imati priliku napraviti vlastitu izložbu. Da sad dođe Ben po mene, ja bih rekao, evo idemo, uzem kufere. A fascinacija poznatim likovima pomalo krije i želju za ulaskom u svijet slavnih. Ne toliko zbog sebe, nego zbog obitelji. Htio bi njima olakšati sve tako financijski, jednostavno taj poriv je u meni. U bogatoj zbirci talentirani Dino ima i slike domaćih zvijezda. Tko zna, možda netko od njih naruči svoj portret. Nevjerojatno, fascinantno. Evo, stigli smo do sportskih minuta. Stipe...